Danas ćemo naše riječi, misli, molitve i srca uputiti jednoj djevojčici. Ovo je legenda o crvenoj zvjezdici, a istinite priče možemo susretati svaki dan, i tužne koje nemaju happy end kao ova, iako protkana suzama, a potječe iz Meksika. Evo, sutra će biti gospa od Guadalupe, pa ajmo poviriti u legendu o božićnoj zvijezdi. U stvari, radi se o cvijetu kojeg i mi dan danas volimo postavljati kao ukras u božićne dane, u dane došašća. Pričaj to i o jednoj djevojčici. Događa se u Meksiku i u vrijeme kada se skuplja bogatstvo s jedne strane, sjaj, glamur, a s druge strane veliko siromaštvo. U ovoj drugoj grupi bila je jedna sirotica djevojčica, mala Ines, dražesna Indijanka. Ona je na badnji dan hodala tržnicom i promatrala raznovrsno bogatstvo i šarenilo izloženo po izlozima, tezgama, slatkiše, hranu. Sve to bilo nedostupno njoj i njenoj familiji. Bili su sirotinja, bili su gladni. Njima je preostajalo samo dobiti osmijeh. I to je bilo njihovo jedino bogatstvo i ljubav koju su gajili jedni prema drugima. Imala je torbu, pletenu torbu s kojom bi putovala, kružila gradom i skupljala bi ono što je preostalo bogatima i predvečer bi majci donosila. Majka bi to uredila, oprala i pripremili bi veliko slavlje. Ali mala djevojčica bila je potajno tužna, jako tužna, jer bio je običaj u Meksiku slavni od davnih dana. U badnju noć u župnu crkvu sva su djeca trebala donijeti cvjetić na dar. To je bila vrst natjecanja, čiji će cvijet biti ljepši, čije će jelka biti bolje ukrašena, ko će bogatije uresiti trpezu. Ona je također željela Isusu donijeti cvijet i često je zamišljala kako baš ona, siromašna Indijanka, daruje božanskom djetiću najljepši cvijet. Ona koja je toliko bosonoga hodila i tražila i molila samo da nađe koricu kruha i malo voća, mogla je doći do cvijeta, jer na balkonima bogatih gospođa bilo je krasnih cvjetova. Neki su virili iza rešetki i željeznih ograda. Mogla je ona mimo njih proći, međutim, ona nije htjela ukrasti. Odmah se sjetila da Isusu ne mili ukradeno. Da, jaglače, sjeti se. Eto, i šporkala sam malo u nevinu priču. Ines je tako sa zadovoljstvom mislila o tome da će se jednom naći cvjetić koji će smjeti ubrati. I lutala je, lutala, zagubila se krivudavom stazom u želji da pronađe taj njen cvijet za njenog malog Boga. Krivudava staza vodila je u prastare razvaline, vodila je u nepoznate prostore gdje je nekad u pukotinama
izrastao koji zeleni bojažljivi listić ili cvjetić i ona se nadala da će takvoga i naći. Uvukla je, pažljivo se među stijene, razgledala uokolo, pretraživala pomno iza ruševina, no ništa nije našla, niti jedan jedini cvjetić. Tom vrućem kraju odjednom je postalo hladno, iz nje je istekla sva toplina, istekla je sva energija iz tog malog bića od tuge beskrajne. Zavrtilo je se ispred očiju, propala je u bezdan, potopila se u bezdan tuge i čežnje, a onda se odjednom ispred njenih očiju počeo razcvjetavati prekrasni musenčić. Iz njega je kao pahuljica izronio cvijet. Prekrasna, prekrasna jedna ružica. Uzela je taj nebeski stručak i stavila u krasnu vrpcu kojom je bila vezana njena kosica. Mom Božiću, dopašće se ovaj darak. Vratila se kući po oblacima, šetajući. Vrata crkve bila su otvorena. Spustila se, ušuljala se, lebdeći s prljavom torbom, sva mokra. Ali u njenim rukama bio je najljepši buketić koji postoji. I ona se popela i stavila na oltarić. Evo ti sad moje cvijeće. Sada kad sam sama, ne mogu doći s drugom djecom, sada je to više nemoguće. Začuje uzdah zadovoljstva. Ko se to smiješi? Da li ljudi koji su se počeli okupljati sada? Sada, a njenu glad, njezinu izgubljenost i tugu nju, njene obitelji koji nisu vidjeli, sada su se skupili i divili se božićno zvijezdi. I zato kada god uzmete bilo koji cvijet, pogotovo sada božićnu zvijezdu, sjetite se neke djevojčice, nekog djeteta koje je u hladnoći, koje je u samoći i kojeg samo Božić grli. Amen.